John Henderson Cameron u Dubrovnik je došao prije 42 godine. Bilo je to bračno putovanje. Nažalost, 2009. umrla mu je supruga. Vratio sam se u ovu zemlju i grad u godini kad je supruga umrla. Došao sam u hotel i ljudi su napravili da se osjećam i više nego dobrodošlim. Od tada stalno dolazim. Izvrsna hrana, stručno osoblje i lokacija te blizina autobusa kojim se brzo dođe do povijesne jezgre i lokruma, razlozi su odabira upravo ovog hotela. Ono što se ne mijenja jest broj sobe u kojoj odsjeda pa ga 119 uvijek čeka. Lijep je osjećaj kad te prepoznaju, toplina koju mi pružaju, lijep je osjećaj vratiti se. Iz prijateljskog Sarajeva skoro 18 godina u grad, ali i Komodor dolaze Mirsada i Nermin, i to uvijek u kolovozu. Probali smo neke druge hotele, ali Komodor nam je kao mali hotel neko prirasto srcu i dopao nam se. Život čine ljudi. Ljudi koji su tu radili i koji sad rade održavaju nekakav ambijent da se čovjek osjeća ugodno, da se osjeća te kao... kao doma, eto. I ovaj simpatični par ima svoju sretnu sobu, a tijekom godina stvorene su posebne poveznice. Bilo je jedno jako lijepo druženje koje je preraslo sa bivšim, koji više ne rade, jer oni stalno idu iz hotela u hotel. Prijatelji čak su nas i doma pozivali. A hotel zna cijeniti svoje dugogodišnje goste, pa ih uvijek dočeka na poseban način. Uvijek nas dočeka voće u sobi, fino aranžirano, nekad bombonica, nekad cvijet i tako dalje. Uvijek ima neko, da kažemo, prijatno iznenađenje. Ništa se ne može dogoditi preko noći, pa je i u ovakvu zavidnu pozitivnu reputaciju Hotel Komodor sigurno uložio puno više od lokacije i ugodnog obiteljskog smještaja, jer najvažnije od svega je topli osmijeh domaćina koji gosta dočekuje kao prijatelja.